Odmah naglasiti da je Sava Jewelry Customer brand koji sam pokrenula 2017. godine s imenom S Jewelry, te sam napravila rebranding prošle godine 2018. godine u Sava Jewelry. Kao što sam već rekla, mladi brand i mislim da ne mogu pričati o nekom ozbiljnom razvoju brenda, ali sa sigurnošću mogu reći da sam dosta i da svaki dan zapravo ulažemo dosta u inovacije i poboljšavanje naših proizvoda kako bi to sigurno preraslo na neku i veću razinu od ove do sada. Kako si se odlučila na proizvodnju? Na proizvodnju? Baš nakita. Baš nakita. Pa najjednostavnije, iz ljubavi prema nakitu. Evo, gospođa Dalipanić je rekla. Ljubav je ključ. Ključ svega, a i iskreno htjela sam napraviti proizvod koji nisam mogla pronaći na tržištu BiH. Po mom ukusu, mom dizajnu, kvaliteti i meni prihvatljivoj cijeni, pa se zapravo sama odlučila da taj postupak napraviti ono što želi. Evo, jedna poruka za naše večerašnje sudionike ovdje od tebe, šta trebaju raditi, a da budu, evo, ajmo reći, da postignu taj nekakav svoj uspjeh, bez obzira čime se ko bavio. Vjerojatno će vam večera svrtiti više manje slične savjete, ali složila sam se gospođom opet Dalipanić, da je ključ možda uspjeha ljubav i bilo što radite, a pogotovo ako nešto iz ljubavi, to sam već rekla od dosta intervjua, budite u tom najbolji. Budite u tom najbolji, kad će vas neko prepoznati, koliko god vam se nekad nešto činilo banalno, glupo, nikome ne primjeće, kad će vas neko prepoznati, ili u vašoj inovaciji, u vašem dizajnu, u vašem radu kao liječnice, odjetnice, pravnice, bilo čega. To je moja savjet.